Najmlađim članovima općinske knjižnice Bistra jako se sviđaju knjige koje se ondje mogu naći. I Leon je jedan od njih. On voli dolaziti u knjižnicu. Zašto? Zašto ti ima puno knjiga. Aha, a vidimo i tvoju seku danas ovdje. Kako se zove seka? Maja. Maja ima možda 2 godine i unatoč tome voli doći u knjižnicu i odabrati što ju zanima. Leon je za nas otvorio knjige koje je posudio i objasnio zašto ga baš te zanimaju. Dobili smo odgovor da mu se jedna svidjela jer je puna slova. Iako sam ne zna čitati, očito voli da to za njega čini netko drugi. To je Cremlja. A ko tebi čita knjige doma? Nekad čita mama, nekad čita tata. A ko više čita, mama ili tata? Tata. I ti voliš da ti tata čita? Da, zašto on uspavljuje uvijek Maju kad čita. Pa on to njima puno zanimljivije čita. Ja to čitam bez naglasaka i sve, on to uživi se u knjigu i čita im. A dobro, vi uspavljujete treće dijete, pa nemate vremena. Ja u Bornu više. Majku Viktoriju sreli smo u knjižnici kamo je došla sa svoje 3 male djece. Možemo samo reći da je to doista pohvalno. Svatko od njih on je našao svoje mjesto. Dobar je to primjer razvijanja kulture čitanja u djece. Za laku noć im pročitamo priče, tak pa onda njima je lijepo. Sadržaji u općinskoj knjižnici Bistra jako koriste cijeloj ovoj mladoj obitelji. Unatoč maloj djeci, mama Viktorija ipak dolazi u knjižnicu i ona joj je na dohvat ruci. Koristim je puno, zato što prvo ja sam na sebi posudim knjige i onda kad oni odu spavati, onda mama legne i lijepo malo knjige čita. A drugo, njima je zanimljivije, nemaju stalno knjige koje doma čitaju, nego stalno neke nove. I na koncu jeste zadovoljni fundusom, možete uvijek pronaći nešto za sebe u knjižnici Bistra. Da, uvijek nešto nađem. Općinska knjižnica Bistra trenutno posluje prema ljetnom radnom vremenu. Tako je počevši s 25. srpnja pa sve do 3. rujna. Inače, u određenim satima radi svakog dana osim nedjeljom. Odrasli najviše čitaju popularnu beletristiku, znači krimiće i trilere. To ide najviše. A djeca imaju nekoliko autora koji su sad in i onda jedni od drugih ovoga preporučuju, na primjer Gregov dnevnik ili Valiams autora, to su onako okvirno. U 2 godinama epidemije bilo je svakakvih kombinacija da bi se aktivnosti mogle provoditi. Nadamo se da će se trenutne povoljne okolnosti nastaviti. Opću knjižnicu Bistra posjetite ponedjeljkom, srijedom i petkom u popodnevnoj smjeni, utorkom i četvrtkom u jutarnjoj, te 1. i 3. subote u mjesecu.